Dobrodošli, dragi gledatelji. Nalazimo se u Zaključu u Matici hrvatskih umirovljenika Novi Zagreb, gdje ćemo popratiti drugi turnir društvenih igara. U nedjelju, 18. studenog 2018. godine, u organizaciji Matice hrvatskih umirovljenika Novi Zagreb održan je treći puta za redom turnir društvenih igara umirovljenika Novog Zagreba. To je sportska priredba osmišljena od nekolicine entuzijasta koji su za cilj ovoga turnira stavili plemenita načela, koja sve više nedostaju u suvremenom načinu življenja, a posebno dobnoj skupini umirovljenika. Tu se prvenstveno mislilo na svekoliko druženje, međusobno poticanje, toleranciju i zajedništvo. Na sreću, turnir je svake godine sve brojniji, a samim time i snažniji, što ulijeva nadu kako se ova ideja neće samo održati, već će ojačati i razviti neke nove životne vrijednosti. Ja bih prvo dala riječ našem dopredsjedniku Matice, gospodinu Stjepanu Krančinu. Dobar dan svima natjecateljima. Nažalost, ja ne mogu na bolestan sam. Trebali ste s nama biti. Molim? Trebali ste s nama biti, da si baš mi S vama. Još stignete? Ja se uvijek stigne. Želim vam puno uspjeha. Dobrodošli na drugi turnir u društvenim igrama. Ovo je drugi što organizira Matica. Matica što, a ono je prije bilo... Ovo je bilo... Želim vam puno uspjeha, najbolje nek pobjedi. Družite se, volite se, ljubite se, poslije se podružite. Kada vam drugo. No, nije baš bajno kako se čini na prvi pogled. Naime, nažalost, još ima nekoliko podružnica čije rukovodstvo nažalost nije razumjelo poruku ovih sportskih susreta, koji ne zahtijevaju nikakve posebne pripreme, napor, financijska sredstva, već samo dobru volju i želju za ljudskim druženjem i kvalitetno provedenim vremenom. Iskreno se nadamo kako će se to uskoro promijeniti i kako će članovi svih podružnica umirovljenika Novog Zagreba zajednički stvarati nove vrijednosti na svim poljima ljudskog djelovanja, jer stara poslovica govori kako sloga i zajedničke ideje stvaraju čuda.
tremble in pain. And all the time you know, she bears another man's name. You just love. S nama je gospodin Željko Mrković, predsjednik podružnice Utrina. Recite mi, kakvi su vaši dojmovi o ovom turniru? A moji dojmovi o turniru su, prije svega moram napomenuti da neki koji su bili registrirani unutra, uopće upisani da dolaze na takmičenje, nisu se pojavili. I tu sada nastaje problem što se tiče samih parova, ali dobro, evo, predsjednica gospođa Višnja Bojković uspjela je to nekako iskorizirati, tako da se to sve skupa uspješno će se završiti. Vi ste osvojili prvo mjesto u društvenoj igri Čovječe ne ljuti se, pa kako se osjećate kao pobjednik te igre? Čujte, ja sam u toku svog života negdje naučio i gubiti i pobjeđivati. Ali bitno je da čovjek sudjeluje i da je zadovoljan sa tim što se događa i evo, svako nekako teži nečemu, ali evo, ja nisam od tih ljudi koji sad ne znam, drago mi je i sretan sam zbog toga što sam uspio u svemu tome, ali velim, nisam da sad sebe gledam u nekakvim oblacima, ja sam jednostavan čovjek i prema tome jednostavno sam to tako i prihvatio. Evo, to je bilo i više malo i sreće, znanja, ne toliko jer to se rijetko kada igra, to sam igrao dok sam bio mali i tako dalje dok sam odrastao. Imao sam jednu bakicu tamo gdje sam nekad stanovao pa sam njoj upražnjavao vrijeme i tako da. Pa ne kažem malo, bio sam uz nju i eto, tad sam to radio i prošlo je niz godina da nisam se, evo sad sam se prošle godine angažirao po svega toga. Treće mjesto je bilo prošle godine u Pikadu, sad je ove godine mjesto prvo u Čovječe ne ljuti se. I to bi bilo to. Hvala vam najljepše. Hvala lijepo i vama. S nama je gospođa Ana Polovina, članica podružnice umirovljenika Zaključe i sudjelovala je u društvenoj igri Pikado. Recite nam svoje dojmove o organizaciji i o toj igri. Prvo, ja bih se zahvalila našoj predsjednici Višnji Bojković koja je to i ovako lijepo organizirala. A drugo, svi smo mi ljudi već u godinama i cilj nam je da se družimo i kroz te sportske naše igre mi imamo druženje. A sve ovo umjesto da tračimo vrijeme doma ispred televizora, dođemo ovdje, družimo se, a usput i nešto igramo. Da li je to prvo, treće, drugo mjesto, nije bitno, važno je da sudjelujemo. Dakle, vi ste u Pikadu osvojili prvo mjesto. Jesam, i prošle godine i ove godine prvo, a pretprošle drugo. I sljedeće godine ćete se isto natjecati? Hoću. Ako bude, tu sam. Dobro, hvala. Hvala i vam. My girl just boarded a 13-hour train. The ticket agent told me, left me standing in the rain. I can't understand why she would leave with another man.
help but wonder where she is tonight. Well, in New York City, is he treating her right? I gotta break the spell, I gotta break the spell. I'll live another day in this living hell. Or I gotta jump a ride on that 13-hour train. A 13-hour train. 13-hour train. Right before my very eyes, I saw you walk your love to him. Right before my very eyes, I heard you sing a lullaby for him. So tell me, do you believe in love? Right before my very eyes, I watched you making love behind my back. S nama je gospodin Stjepan Kranjčina, dopredsjednik Matice hrvatskih umirovljenika. Sudjelovali ste na drugom turniru društvenih igara i osvojili ste prvo mjesto. Recite mi dojam o samom turniru, a i dojam o tome kako je biti pobjednik. Turnir je organiziran, ja se nadam da je dobro, da malo je bilo nekakve nesuglasica, ali uglavnom sve u svemu ljudi su zadovoljni. Bilo je dosta ljudi, parova u igrama, čovječenje ljutice i ovo, a kao pobjednik se u Beli osjećam izvršno, nemam šta za reći. Ima još kaj, ne treba. Vi ste planirali? Da, vraćate se kući sa medaljom, supruga će biti sretna. Da, ili budem jezikovu ljubu dobio, jer nisam mislio ostati, ono sam mislio doći pozdraviti natjecatelje, ali ispalo je tak da je falio jedan natjecatelj, pa sam morao ja upasti i osvojio prvo mjesto. Eto, super, hvala vam najljepše. Evo nas na kraju natjecateljskog dijela turnira. Nadam se da vam je bilo zanimljivo i vidimo se sljedeće godine.